Mi sada odlazimo do Splita, gdje nas putem Skype-a čeka epidemiolog, profesor na Medicinskom fakultetu u Splitu i član Vladinog znanstvenog savjeta Ozren Polašek. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Krenut ćemo sa brojkama, dakle one ne rastu, vidljiva je ta nekako određena stagnacija, ali i pad u odnosu na tjedan dana prije. Stožer je produljio ove mjere na nacionalnoj razini do 15. svibnja. Jesu li one u ovom trenutku dovoljne? Da, kao što ste rekli, vidimo u nekim pokazateljima pad, vidimo u nekim pokazateljima stagnaciju i jučer se dogodilo prvi put nakon 4 tjedna da smo imali manji neto ulazak u bolnice nego izlazak. Dakle, to je stvarno onako prijelomni trenutak u praćenju epidemije. Danas smo, nažalost, opet u nepovoljnoj situaciji. Danas smo opet primili više bolesnika u bolnici nego što smo ih otpustili, ali stvarno moglo bi se reći da se događa nekakva promjena trenda i gotovo nekakva naznaka smanjenja. Jesu li postojeće mjere dovoljne? Uvijek bismo sa stajališta struke željeli da su rezultati još bolje, da imamo jasan pad, tako da voljeli bismo stvarno da se i to vidi u podacima. Ali važno je sada tu možda pitanje zašto tako sporo padaju brojke. Evo i u Primorsko-goranskoj županiji koja je provodila oštrije mjere, one jako slabo i sporo daju rezultate. Da, sada ono što znamo je da čak ni pridržavanje, to jest ni donošenje vrlo oštrih mjera ne mora nužno dovoditi do rezultata jako brzo, jer naime, ono što cijelo vrijeme govorimo, obrasci epidemije se mijenjaju, tako da se nekad epidemija širi više među mlađima, nekad među starijima. U ovom trenutku evo, nekako se nalazimo stvarno u stadiju gotovo ravnoteže da se epidemija već neko vrijeme održava na ovim razinama. I opet sad tu možete staviti pesimistični i optimističan stav na trenutnu situaciju. Optimističan bi bio stvarno ovo je promjena trenda, krećemo nabolje, a pesimističan bi mogao biti da i dalje nismo u jasnom silaznom trendu. Najveća nezgoda što se geografski, zemljopisno, vidimo dosta velike razlike i zato je sad važno nekako pokušati ne krenuti sa velikim otvaranjima jer nam se nazire nešto bolja situacija, nego probati stvarno održati ovu situaciju čim bliže ljetu. Da, vi ste sada spomenuli kako je samo jučerašnji dan imao manji broj ulazaka novih pacijenata. Međutim, pitanje je sada, možete li vi nekakvim svojim projekcijama, znamo da se mogu donekle predviđati stvari koliki će biti pritisak na bolnice s obzirom na broj novo zaraženih. Kada vi onda očekujete da to zaista krene na nekakvom manjom putanjom, silaznom putanjom i da bude manji broj hospitaliziranih? Ovako, u ovom trenutku se ne bih usudio davati nekakve datume. Ono što od starta smo govorili da nam je najteže pratiti i predvidjeti broj novo zaraženih, jer on ovisi o stvarno puno parametara i može biti čak do 10 puta veća razlika tipa od broja novo zaraženih od ponedjeljka do srijede. Tako da je to stvarno veliki raspon u kojem nije lako naći dobar način predviđanja. U ovom trenutku nam se čini iz modela koje imamo stagnacija broja zaraženih, stagnacija broja hospitaliziranih, nešto malo još čini se raste broj ljudi na respiratoru i nažalost kontinuirano raste broj preminulih. Kada spominjete ovaj broj preminulih, zašto je ta brojka tako visoka? Pa nezgoda te brojke je što se u njoj uistinu nalazi jako velika raznolikost, jer tu su i ljudi koji su imali nekakav brzi klinički tijek, a nažalost i neki koji su duže vremena bili u raznim jedinicama intenzivne skrbi, tako da je taj broj rezultat uistinu niza pokazatelja i nekako smo se nadali da će možda dnevne brojke preminulih biti niže. Međutim, evo, došli smo opet do neslavnih razina od nekih 40 prema 50 preminulih na dan, što stvarno nije nešto čime se trebamo hvaliti. Da, ali već smo čuli i podatke da oboljava sve mlađa populacija. Danas imamo i slučaj preminule mlade osobe od samo 26 godina. Koliko je to sad isto zabrinjavajuće? Jer obično se do sada govorilo o tome da mlađe osobe ako se razbole neće imati najgore posljedice, a s druge strane vidimo da se ova klinička slika isto i osim što je ubrzana, ona je teža.
Nažalost, to ste jako dobro rekli da vidimo neke ishode koje nam nikako ne idu u prilog i koje nas nikako ne smiju ostaviti ravnodušnima. Nezgoda, kao i svaka zarazna bolest, i ovaj virus, nažalost, u populaciji može pronaći ljude koji ne znaju da imaju nekakav problem, za koje svi kažemo oni su mladi i sve u redu, međutim postoji niz mogućih nezgoda koje mogu biti u podlozi takvih stvarno katastrofalnih ishoda i to je još jedan razlog zašto ne želimo pustiti virus da se nekontrolirano širi. Upravo zbog takvih slučajeva ne smijemo tek tako popuštati i reći ok, sve gotovo, moramo pokušati kontrolirati situaciju bolje. Pratimo naravno svi situaciju u cijelom svijetu. Oči javnosti uperene su posebno u Indiji koja je doista u jednoj nezavidnoj situaciji. Svakoga dana dolaze zaista teške i traumatične slike. Što se zapravo u Indiji dogodilo? Kako je došlo do eksplozije COVID-a tamo? Ono što sada vjerujemo da se dogodilo, da je nažalost zbog velikog broja ljudi koji su posjećivali festival došlo do vrlo velike količine širenja virusa lokalno, koji je onda uspio zahvatiti i dovesti do uistinu katastrofalne situacije u kojoj samo kada pogledate slike i kada vidite najnesretniju moguću stvar i natpis na bolnici, da bolnica više ne prima nove bolesnike. To je taj najgori scenarij koji cijelo vrijeme pokušavamo izbjeći i sve ove mjere, sve zapravo smo radili zato da se takvo što ne bi kod nas događalo, jer da budem jako jednostavno, da jako jednostavno ovo objasnim, nije strašan problem ako imamo nešto ljudi u populaciji koji imaju prehladu. Međutim, nezgoda je kad ti ljudi trebaju bolničku skrb i onda kad stavljate pritisak na bolnice koje bolnice ne mogu podnijeti. Sada kod nas trenutno prevladava pa i u Europi ovaj britanski soj, međutim koliko je zabrinjavajuće širenje upravo indijskog soja u Europi? U ovom trenutku ono što znamo o indijskom soju svrstan je u srednju kategoriju, nije svrstan u nekakvu kategoriju najzabrinjavajućih sojeva i vjerujemo da on ne bi trebao napraviti veći problem, nego da je on samo nažalost jedan vrlo, vrlo grub podsjetnik na to da se i dalje moramo nekako pridržavati mjera, da još uvijek nismo u situaciji u kojoj možemo reći pustimo maske, gotovo je, još uvijek nam treba jedna doza opreza. Paralelno sa ovim svime, naravno, ide i proces cijepljenja. Prije nego što se osvrnemo i na tu veliku zadaću koja kreće i u velikom obimu upravo sljedećeg tjedna, malo je o cijepivima. Vidimo da u javnosti postoje i dalje taj zazor od AstraZenecinog cijepiva. Vidimo to je na primjer u gužvi, kada se cijepi Astro, manje ljudi dođe. Kako vratiti povjerenje u to cijepivo? Nažalost, u tom cijepivu se dogodio niz problema od strane istraživanja do strane marketinškog kraka. Nažalost, opet su mediji jako brzo i opsežno prijavljivali te nuspojave. Međutim, i dalje smatramo da se opseg nuspojava nam ne bi trebao biti kočnica za cijepljenje. Međutim, neke države jesu napravile korak dalje, pa su rekle, s obzirom da smo vidjeli da se uglavnom takve ozbiljne i katastrofalne nuspojave pojavljuju najčešće kod mlađih žena, neke države su otišle u model u kojem to cjepivo nude samo starijoj populaciji, u kojoj je jasno veća korist cijepljenja u odnosu na to da se zarazite. Kod nas još uvijek se provodi sustavno cijepljenje AstraZenecom, ali u zadnje vrijeme, evo koliko vidim, nismo imali nekakvih prijava nuspojava i nadam se da će tako i ostati. Dobro, sada uvijek je to jedna zbunjujuća isto informacija, naravno ovim zemljama koje ste vi navele, koji su odlučili da AstraZenecom cijepe samo starije, i mlađe su se osobe cijepile prvom dozom AstraZenecom, one će onda drugu dozu dobiti nekog drugog cijepiva, ali do sada još nismo, imali smo zapravo, ali slučajno, znači nenamjerno, kad jedna osoba dobije dva različita cijepiva. Jeste li to pratili, postoje li tu neke mogućnosti kompliciranja, komplikacije? Ovako, nije do sad sustavno istraživana ova situacija o kojoj govorite da osoba dobije jednu dozu jednog cijepiva, a drugu drugog cijepiva. To je na neki način stvarno bio pokušaj vraćanja vjere u cijepljenje, jer najgora stvar koja se može dogoditi je da ljudi izgube
povjerenje u cijepljenje i da procjene da je šteta cijepljenja potencijalno veća od koristi, što naravno nikad nije takva situacija, ali svejedno pokušavamo na neki način očuvati to povjerenje u cijepljenje. Model o kojem govorite je recimo dosta proširen bio u Njemačkoj, gdje su ljudima upravo da bi umanjili takvu medijsku štetu nudili nakon prvog cijepljenja AstraZenecom da mogu sami odabrati hoće li se za drugo cijepljenje također koristiti AstraZeneca ili neko drugo cjepivo. Za sada vjerujemo da takav model ne bi trebao nuditi nešto znatno lošiju zaštitu od cijepljenja samo jednim cijepivom, no nemamo pouzdanih podataka u ovom trenutku. Ono što također je zbunjujuće, danas je to gospodin Capak nekako rekao usput, ali je dosta važno. Dakle, imamo li mi na razini države konačan stav oko osoba koje su preboljele COVID i cijepile se prvom dozom, da se ne trebaju cijepiti i drugom? Opet jedna situacija u kojoj nemamo potpuno jasna istraživanja, međutim to je pokušaj na neki način maksimiziranja svih elemenata koje imamo. Jer s jedne strane prihvaćamo da su ljudi koji su se zarazili stekli određenu razinu zaštite, s druge strane u situaciju u kojoj nemamo baš izdašno cijepiva u broju doza, tražimo nekakav put kako najbolje optimizirati jedno i drugo. Na taj način računamo da ćemo osnažiti prirodni imunitet koji su ljudi stekli cijepljenjem i još ga nekako produžiti tako da ta osoba koja je i prebolila i bude jednom cijepljena ima imunitet i duže nego što bi on samo prirodno trajao od samog zaražavanja. Koliko su ohrabrujući i ovi najnoviji podaci o smanjenju prenošenja virusa? Naime, studija koju je proveo Engleski zavod za javno zdravstvo pokazuje da već jedna doza cijepiva upola smanjuje opasnost od širenja zaraze. Nakon što se dakle primi prva doza cijepiva možemo se naravno zaraziti. No vjerojatnije je da ni u tom slučaju nećemo prenijeti zarazu drugima, što je po meni dosta važno. Znači, riječ je o istraživanju koje je obuhvatilo Pfizerovo i AstraZenecino cijepivo. To je ono čemu se nadamo, da nam se u populaciji konačno nađe dovoljan broj ljudi koji su zaštićeni i koji čak i ako nekako se čudno zaraze, čak i ako ih cjepivo ne zaštiti, neće biti zarazni za druge. To je definitivno gotovo sveti gral ovog cijelog trenutka gdje uistinu želimo vidjeti populacijsku zaštitu od virusa. Cjepiva ćemo imati. Evo, sljedeći tjedan kreće to zaista masovno cijepljenje, no stalna je ta opasnost od novih sojeva. Je li i na razini znanstvenika konačan neki zaključak donijet da je izvjesno da ćemo se svi morati možda cijepiti i trećom dozom radi što bolje zaštite, ili je to još uvijek na razini neke procjene, ispitivanja bez nekih konkretnih zaključaka? U ovom trenutku je to procjena, jer ono što znamo o drugim koronavirusima je da, nažalost, naš imunološki sustav ne stvara trajan imunitet protiv njih. Isto tako vidimo na prvim ispitanicima koji su uključeni u istraživanje cjepiva, već prati se neko vrijeme pad, to jest smanjenje razine protutijela, tako da smatramo da, nažalost, cjepiva neće moći dati dugotrajni imunitet. Opet, optimistični među nama kažu ili vjeruju da bi taj imunitet mogao trajati možda i nekoliko sezona. Pesimistični broje stvar u mjesecima i to nam je zapravo glavno pitanje za jesen. Koliko dugo će nas ovakav režim cijepljenja štititi. Kao što znamo, već tvrtke su krenule u promišljanje i računaju sa tim da možda ova cjepiva neće biti dovoljno zaštitna. Pfizer je bio prvi koji je spomenuo da bi se moglo raditi o trećoj dozi. Ta treća doza je takozvani booster ili dodatna doza koju koristite da biste održali imunološki odgovor i na taj način opet produžili zaštitu koju nude cijepljenje. Vidjet ćemo dakle što donosi jesen. Naravno, ono što je cilj da prije ljeta bude što više procijepljenih ljudi i građana. Kako gledate prije svega na ovaj sustav cijepljenja? Jako puno zbunjujućih informacija i kontradikcija prema građanima, kome se trebaju javiti. Platforma Cijepi se HR je doživjela isto jedan debakl zapravo. Može li se i hoće li se tu uopće stvari popravljati s obzirom na izazov koji nas čeka idućega tjedna, kada
bi zaista se trebalo cijepiti jako puno ljudi da se dostigne ta neka procijepljena željena od 50% odraslog stanovništva. Znači to bi negdje na dan trebalo cijepiti 30 do 40 tisuća ljudi. Vidjeli smo i čuli od gospodina Capa kada je jučer već dosegnuta i prešla se ta granica. Dakle, cijepljeno je gotovo 47 tisuća ljudi. Dakle, može se, međutim, jako puno je sad izazova da se taj tempo održi. To je jedan dan, ali ovih 7 dana po 12 sati, mislite li da to Hrvatska, odnosno da vlast to može organizirati bez problema? Ja se čak ne bih ovdje usudio reći da je vlast tu u igri. Ja bih se usudio reći da su tu ljudi i populacija u igri. Vlast je nakon problema u startu, evo kao što ste rekli, jučer pokazala da se na dnevnoj razini tako što može. I mislim da do sada nismo ni imali prostora za takvu aktivnost s obzirom na manji broj doza koje su pristizale, ali sad kada bude dovoljan broj doza, sad je trenutak u kojem možemo uistinu opet malo da se slobodnije izrazim, poravnati probleme od prije i doći nazad na taj nekakav cilj koji nam je stvarno potreban. Da, pitam se čisto nekakvih, možda nekih predkoraka koji su se trebali napraviti kako bi se svi umrežili, jer sada smo čuli da je platforma Cijepi se jedna od načina, jedna od poluga na koji se mogu ljudi prijavljivati ako se žele cijepiti, ali kažem, u jednom javnosti je jako jedna ružna slika odaslana da država nije u stanju organizirati na nekoj razini cijepljenje masovnijeg tipa. Je, to ne mogu negirati, vidjeli smo niz problema u sustavu, ali opet nadam se, kažem, to su očito bili nekakvi problemi sa početka i nadam se da ih možemo sada na neki način riješiti. Najvažnije je da, da nekako stvorimo situaciju ponovo za jesen. Ako će stvarno ići do cjepljivanja, onda više na jesen ne smijemo imati ovakvih problema u distribuciji, moramo odmah razviti jasan sustav, jasnu smjernicu i tu bih opet se vratio na situaciju sa samog početka ove godine kada smo svi gledali planiranje cijepljenja u Japanu, koji su radili vježbe, pozivali ljude da izmjere brzinu, da izmjere broj ljudi koji mogu u jednom danu pocijepiti. Možda nam nešto takvo treba da opet se i mi pripremimo i da spremnije dočekamo mogućnost da ćemo tako što treba raditi češće. Nadamo se da će sve profunkcionirati, cijepiva će biti, međutim sada naravno cijepljenje ovisi o samim građanima. Vidimo da se tu također postoje velike razlike od županije do županije. Bojite li se vi scenarija kada ćemo se jednostavno, kada će se ljudi moliti da dođu na cijepljenje? Dakle, bit će cijepiva, ali zapravo neće biti onih koji treba cijepiti, koji se žele cijepiti. Pa sad malo pesimističnije, taj dan će sigurno doći, jer nadam se da ćemo imati dovoljan broj cjepiva da stvarno i premašimo interese cijepljenja. Naravno da bismo željeli da se čim veći broj ljudi cijepi, no moramo imati jasnu ideju da se određeni dio ljudi neće uopće htjeti cijepiti. Ne znam kako drugačije odaslati poruku prema njima, jer dio njih čak ni ne želi slušati ovakve poruke i imaju i pravo na to. Ja bih još jednom apelirao na one koji nisu sigurni, da mislim da nam je svima jasno da ovih godinu i nešto koje smo preživjeli i proživjeli nije nešto što bismo zaželjeli vidjeti opet u budućnosti. Cijepljenje sustavno nije 100% garancija da smo se ovoga riješili, ali je definitivno korak u pravom smjeru. Gospodine Polašek, hvala vam puno na ovoj analizi i svim odgovorima u današnjem newsu. Hvala na pozivu. Idemo na kraću stanku, nakon toga vraćamo se temi lokalnih izbora. Naravno, razgovarat ćemo i o stanju u SDP-u. Naša gošća bit će članica predsjedništva SDP-a Biljana Gače.